Iz Ministarstva rada i mirovinskog sustava poručuju kako nije bilo riječi o kolektivnom pregovaranju, već su zahtjevi od strane sindikata bili jednostrani, a na njih se nije moglo pristati. Resorni ministar Aladrović ponavlja kako je s njihove strane ponuđeno povećanje plaća od 6,12%. Smatramo da je ta ponuda korektna, da je ta ponuda može zadovoljiti financijske apetite i samih sindikata iz obrazovanja, ali isto tako iz segmenta cijelih javnih i državnih službi i smatramo da je to ponuda koja u ovom trenutku može biti financijski održiva i za državni proračun. Ako postoji socijalno partnerstvo, problemi se mogu lakše riješiti, ističu iz Nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja. Ukupni zahtjev kolega iz osnovne i srednje škole je negdje na godišnjoj razini 400 milijuna kuna. Ovaj naš zahtjev, da ne kažem zahtjević, je 40 milijuna kuna. 440 milijuna kuna usporedite sa 4 milijarde i 700 milijuna, koliko je proračunskog viška u ovom času, to pokazuje da zapravo ne postoji financijski problem za udovoljanje tim zahtjevima. Očito je politički problem. Mi imamo rješenje koje smo i ponudili, mi se ne protivimo da se to kroz povišicu koeficijenata, kroz akt vlade riješi 6,11,3%, ali mi nudimo to kao određeni sporazum ili dodatak na koeficijent i to smo već 2010. godine napravili za lektore i više lektore nakon štrajka na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Štrajk će se u sustavu znanosti i visokog obrazovanja provoditi jednom tjedno. Ovoga puta to je četvrtak. Prije svega oni na koje se odnose povišice, dakle nenastavno, neznanstveno osoblje, predavači, umjetnički suradnici su pozvani u štrajk, ali zovemo i sve ostale, i članovi i nečlanovi sindikata, jer se svih ljudi to tiče. Konačno, to se tiče svih nas. Zabrana štrajka je ovih dana u fokusu zbivanja, iako, kako ističu sve strane, samo ga sud može zabraniti ili ne zabraniti. Sud će odlučiti svoje ukoliko do toga dođe, ali argumentacija s naše strane zasigurno će postojati i ona će biti kvalitetna. Suštinsko rješenje problema bio bi angažman nezavisnih konzultanata, ističu u vladi. S jedne strane, u ovom trenutku bi dali 6% povećanja svima, a dok bi to povećanje se iskonzumiralo, dobili bi pravilne evaluacije svih radnih mjesta. Onda bi znali, nakon toga bi znali tko zaista koliko vrijedi, neovisni nekakvi analitičari, konzultanti, kako god ih nazvali, bi to procijenili i rekli, ok, imamo takvo i takvo stanje, idemo sad sa jednim sistemskim pristupom rješavati probleme koji su vezani za plaće u javnoj službi. O roku koji bi ponudio rezultate ipak nisu mogli govoriti, no jedna izjava je znakovita. Ja mislim da su izbori u korelaciji sa sljedećom školskom godinom. Iz sindikata poručuju kako upravo spoznaja o tome kakva nam je zdravstvena i socijalna skrb, obrazovanje i život u starosti, govori i o tome kakvu državu imamo. Pomaka nema, cirkularni štrajk se nastavlja, pitanje je samo dokad.